norski zakon koji ti ćeš pomoći nekome makar ti bija i neprijatelj. Zamišljen je tečaj za skipere, znači za zapovjednike jedrilice, ali i za članove posade. Znači vi kao skiper ste dužni preuzeti odgovornosti. To je ono najvažnije i najcijenjenije u tome svijetu. Ovako se ispeseci, bit ćete lakše prste. Uzeti jedan oktani set za dezinfekciju kože, rane. Hand sanitizer, odnosno za, tako reći, suho pranje. Znači ti moraš uvijek ruke držati tamo i kad te diže gore, ti nikad ne smiješ, dok god te oni ne uvuku u helikopter, ti ništa ne radiš, ništa ti nemaš pomagati ovom, ništa se ti nemaš hvatati za ovaj. Čim se digao ruke, ti ispraviš i nešto letiš. Ovo je jedna simulacija, znači ono što smo rekli pulsacije, da se relativno novo radi. Ovo u prognozi ne možete vidjeti. Znači, jako profinjene simulacije.